Isto Hrvatske ovih je dana na udaru komaraca. Grad Vukovar i ove kao i svake godine poduzima maksimalne mjere tretiranja letećih napasnika i zato poručuje gradsko čelništvo izdvaja značajne novčane iznose. Moram reći da smo kao grad uz pomoć veterinarske stanice Vukovar koja provodi tretiranja već proveli 5 larvicidnih tretiranja na području grada Vukovara od 13 koliko ih je ukupno predviđeno. I jednako tako da imamo u planu 5 adulticidnih tretiranja sa zemlje i 2 iz zraka. Naravno, to su naši planovi za što smo izdvojili gotovo 170.000 eura. U Vukovaru je, dodaje Penava, situacija još i prihvatljiva i u gradu rade sve što je u njihovoj moći. No na razini cijele Vukovarsko-srijemske županije vlada veliki nesrazmjer jer je grad za tretmane izdvojio višestruko više iz svog proračuna. Da je zaključno sa 1.5. grad Vukovar do sada obavio 3 larvicidna tretmana i osim općina Stari Jankovci, Mikanovci i Vrbanja koji su to učinili po jednom, nitko više od 26 općina i 5 gradova na području županije to nije obavio. No komarci ne mogu ništa novim državnim prvakinjama, vukovarskim mažoretkinjama koje su se s Krka vratile ovjenčane zlatom u više kategorija. Protekle su jako teške pripreme, jako naporne, curice su se jako odricale svega. Od prve pričasti da su se prebacivale u druge župe, od toga da su propuštale rođendane i puno bitnih stvari, ali evo, rezultati su pokazali da se to sve isplatilo. Najmlađoj mažoretkinji je 8, a najstarijoj natjecateljici 23 godine. Krajem godine čeka ih turneja u Rimu i Europski kup. Nastavili su nas uveseljavati, ponosno predstavljati širom Europe. U pripremama su sad naime i za europsko prvenstvo, ali evo vidite po toj mladosti i po tim osmjesima veselju da je to izuzetno jedna lijepa priča koju evo njegujemo u gradu Vukovaru dugi niz godina, gdje su sad veće generacije naših cura prošle kroz taj klub. I drago nam je vidjeti da ta priča je vrlo aktivna. Grad Vukovar nema samo najbolje mažoretkinje, istaknuje gradonačelnik, već i najljepši vrtić u kategoriji velikih gradova u zemlji, a riječ je o područnom objektu 1 Leptirić. Sva ta priznanja i nagrade služe na ponos gradu i svim njegovim građanima.